A u mjesnom odboru Tenja ovih je dana svečano. Tamo naime obilježavaju dan mjesnog odbora. U Tenji se mogu pohvaliti sa trendom kojega se teško može naći u drugim dijelovima Hrvatske, a to je rast broja stanovništva, što kroz prirodni prirast, odnosno natalitet, što kroz doseljavanje. Mladim obiteljima, kažu, zanimljiv je položaj Tenje koji je nadomak grada, a ipak miran. Uvijek može biti bolje, ali u Tenji su realni u svojim očekivanjima i nastoje se uklopiti u prilike koje im se nude. Posebno drže do suradnje s gradskom vlasti, odakle s pravom i očekuju najveću razvojnu pomoć. Prioritete su iznijeli, u narednom razdoblju potez je na gradu. Nadam se da će gradonačelnik održati svoje obećanje i da će se krenuti u projektiranje dogradnje osnovne škole Tenja i nastavno-sportske dvorane koje će sigurno dići kvalitetu života svih naših sumještana, pogotovo ovih mladih naraštaja koji su se odlučili baviti sportom. Dobro je čuti da oni koji trebaju o tom projektu i vode računa. Jedna potpuno nova sportsko-nastavna dvorana zaista bi bila od velike koristi i u našem ovom 4-godišnjem mandatu mi ćemo uz tu inicijativu ući i prema, možemo reći, određenoj tehničkoj dokumentaciji, a nakon toga, naravno, u suradnji sa ministarstvima očekujemo da bi išli ka realizaciji jedne takve trodjelne, mogu naglasiti, sportsko-nastavne dvorane. O manjim ulaganjima čelnici Tenje moraju voditi sami računa i uklopiti se u novce koje dobivaju iz gradskog proračuna, no imaju velikih problema od kada su im novčana sredstva prepolovljena. Ono što mjesni odbor čime raspolaže, to je 460.000 kuna. Taj iznos je iznos koji je prepolovljen prije 2 godine. Znači prije to bilo preko 800.000 kuna, što je sigurno adekvatniji iznos da bi se mogli ovi mali sitni komunalni problemi pokrpati i da bi se ljudima, što se kaže, na prvu ruku izašlo u susret. A spomenutih ljudi u Tenji je sve više. Zanimljiv je naime podatak da Tenja bilježi trend koji je danas u Hrvatskoj teško naći. Sada broji 7.500 stanovnika, a broj im raste. Mogu reći da Tenja kao prigradsko naselje ima jedan izuzetno pozitivan trend doseljavanja stanovništva. Sigurno jedna od značajki zbog čega ljudi se odlučuju doći u samo mjesto je ta što smo naslonjeni tik uz grad Osijek, a ipak se živi jednim mirnijim životom i ipak sadržaji kulturnog, sportskog i sveg ostalog života možemo reći da su prisutni kao i u gradu, a opet kažem jedan sasvim mirniji život. U taj mirni život narednih će mjeseci biti uneseno malo nemira i to zbog projekta Osijek kojim je obuhvaćen sustav odvodnje u Tenji. Projekt Osijek obuhvaća kompletan dovršetak kanalizacijske odvodnje za naše mjesto i evo veseli nas što su ovih dana započeli radovi. Nadamo se da će započeti prvi radovi i u Tenji i da će kroz 2 godine biti kompletan sustav kanalizacijske odvodnje dovršen. Dan mjesnog odbora Tenja obilježen je prigodno polaganjem vijenaca za poginule branitelje, svetom misom u mjesnoj crkvi, a kasnije svečanom sjednicom vijeća mjesnog odbora.